Ona je violončelistica svjetskoga glasa, no prije svega jedna prekrasna i hrabra osoba. Prije puno godina, umjesto lijepe i talentirane djevojčice, u ogledalu je samo vidjela debelu djevojčicu i krenula putem koji ponekad, nažalost, ima i smrtan ishod. Srećom, snažna kakva jest, uspjela je pobijediti bulimiju i anoreksiju, a u našoj ordinaciji hrabro progovorila o demonima svoje prošlosti. Drago mi je da u studiju mogu pozdraviti našu proslavljenu violončelisticu Anu Rucner. Ana, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. Ana, prvo ću vam čestitati. Čestitat ću vam na hrabrosti, jer ste pristali doći u naš studio i pristali ste govoriti o nečem za što pretpostavljam da vam je vrlo, vrlo intimno i duboko i nije vam nimalo jednostavno. Jesam li u pravu? Pa, jeste me dotaknuli u jednu točku. Ja dugo godina nisam pričala na ovu temu, a nije da nisam pričala. Tako da mi je zapravo drago da možemo otvoriti jednu hvale vrijednu temu koja možda može pomoći nekome. Čak sam uvjerena da može. Tako da hvala vama. Poremećaj u prehrani, točnije bulimija i anoreksija, još uvijek su na neki način tabu tema u javnosti. Što mislite zašto je tomu tako? Pa da, ja mislim da neke stvari uvijek ostaju tabu teme. Neke teme koje su osjetljive, koje su neugodne. Jako je teško pričati o nečemu što je zapravo neugodno, a pričati iz svog iskustva o bulimiji i anoreksiji nije ništa pohvalno. I dosta se puno puta pokazivalo prstom u djevojke kao sama si kriva za to. To nije bolest, to je tvoja projekcija, jel? I onda to osuđivanje zapravo te dovede do toga da te sram. A to je krivo. Ja mislim da ta tema ne smije biti tabu, pogotovo ne danas, u ovom vremenu kad je toliko toga dostupno, kad imamo sve medije na dispoziciji, gdje možeš na Google pronaći što god te zanima, gdje možeš kao anonimac reći trebam pomoć. Nije to tako bilo u moje vrijeme kad sam se ja borila s ovim, što je zapravo danas 25 godina unatraške, točno toliko. Kad sam se ja suočila prvi puta sa poremećajem u prehrani. Kako je počela vaša priča s bulimijom? Pa moja priča je bila vjerovatno slična kao mnoge druge. Djeca oko mene su me zafrkavala. Ja sam danas visoka nekakvih 76-7 cm bez štikli. A tada sam bila isto toliko visoka. Znači, naglo sam izrasla. Možda sam bila razvijenija. Možda sam bila nekome na meti i rugali su mi se jer sam nosila taj veliki instrument na leđima. I onda ti neko nešto krivo kaže i nekakva kriva koncepcija u toj jednoj glavici. Šta je dijete od 13 godina? Ne znaš ništa. Nemaš još izgrađenog sebe, naravno. I desio se neki trigger. Što su vam konkretno govorili? Pa debela si. Da. To je bila česta riječ koju sam čula. Zapravo ne razumijem dan danas. Danas ne razumijem. Tad nisam. Zašto bi to neko nekom rekao? Pa onda nekakva ruganja. Morala bi se stvarno jako udubiti, sjetiti šta je točno bilo u tom času. A sjećam se, recimo, ono što je meni bilo možda najviše nekako da sam vidjela svoju sestričnu koja je odjedanput jedno ljeto došla jako mršava, koju znam cijeli život i dan danas mi je, familija smo. Pa sam je pitala kako? Pa ništa, povraćala sam tako hranu, pa više ne povraćam hranu. I to je u toj mojoj glavi izgubljenoj, balavoj dječjoj koja ne zna, bilo možda nekakva fora. Wow. A s druge strane, već su me dosta osudili na izgled da mi je trebalo nešto da si olakšam, da smršavim ili kako. Se smiješno mi zvuči malo kad to pričam. Danas zapravo uopće nije negi tužno. I jednostavno sam nekako krenula. I tako je Ana počela povraćati. Tako nekako. Istovremeno, zapravo sam bila vrlo ambiciozna. I jako puno sam i radila na svom vježbanju violončela, išla sam uvijek u 2 škole i jako preopterećena sa svime. Što isto je česti slučaj kod djevojaka. Jer sam se ja puno bavila baš sa curama koje pate od tog poremećaja kasnije. I čak sam jedno vrijeme imala udrugu koja je baš pomagala oboljelima od anoreksije i bulimije. Ta udruga je sad u mirovanju jer nisam se stigla baviti s tim. To je zaista jedan angažman i ne možeš sam. Ali sam dosta, ako razgovarajući s djevojkama, vidjela da su jako, jako ambiciozne, talentirane, inteligentne, opasni manipulatori negdje u podsvijesti ili svijesti.
Kakav mi je bio osjećaj? Kako ste se osjećali svaki put kad biste uzeli jednu određenu količinu hrane, a nakon toga to odmah ispovraćali? Jako loše. Bijedno. Neću više nikad. To je ovisnost. Povraćanje, ovisnost, izgladnjivanje, ovisnost. Ništa drugo. A svi znamo da se ovisnosti teško liječe. To je jedan veliki angažman osobe, okoline koja okružuje i naravno psihijatra, psihologa. Ne možeš sam, ali odluku moraš donijeti sam. A doći do toga da doneseš odluku da si priznaš da imaš problem, to je put. Ali kad doneseš odluku i kad prihvatiš da ja bolujem od anoreksije ili bulimije, već si na pola puta ka izlječenju, sigurno. Malo prije ste spomenuli manipulaciju, da su te djevojke izvrsne manipulatorice. Koliko ste morali vi osobno biti manipulatorica da biste zapravo prikrili, odnosno sakrili to vaše stanje od obitelji, prijatelja, okoline? Pa s obzirom da me je bilo sram, da sama sebi nisam u toj dobi 13, 14, 15 godina mogla uopće priznat, nisam znala šta radim zapravo. Pogotovo onda. Nije to bila tema kao danas. Prvo bilo me sram, pa sam to skrivala. Kako ja mogu mami reći šta ja radim, neće me shvatiti u mojoj glavi, percepcija moja. Povrijedit ću je, zabrinut ću je. Ja to mogu prestati kad želim. Jer tako je moja sestrična meni rekla. Ja sam prestala kad sam htjela. Mislim da nije. Ja znam po sebi da Lagala nije. vam je? Vjerovatno. Da, ne namjerno. Možda je ona prestala, ali kad si jednom ovisnik ti uvijek ostaješ negdje u podsvijesti ovisnik. Uvijek je to tu negdje. Ako ništa možeš posvjedočiti o tome, pa je opet to dio tebe, jel? Ali sam sad skrenula s teme. Jednostavno postaneš manipulator. Željeći zaštititi sebe, sebično i od straha i naravno one koje voliš oko sebe. Ali to je krivo, treba reći, treba priznat, treba odmah reći. Znači cure, nemojte povraćati, halo, to se ne radi. Nemojte se izgladnjivati. Svaki dio tijela, organ treba određenu hranu. Hranu treba gledati kao prijatelja, ne neprijatelja. Treba je prihvatiti. Joj, kako je super, orah mi je baš zdrav zbog tog i tog. Ili meso mi treba zbog toga. Neko ne jede meso, pa je to nešto drugo. Ili riba, ili bilo šta. Ali vi ste se tada uvjeravali da vama ništa od svega toga ne treba. Je li vas to umaralo, iscrpljivalo? Kakav vam je bio organizam tada? Bila sam u bunilu, bila sam dijete, nisam znala što uopće radim. Nisam znala koliko opasno si radim za budućnost. Jer mi kad smo mladi, pogotovo u toj dobi, mislim, nevjerovatno. Ja imam sina koji je stariji od te dobi, pa je puno zreliji u nekim stvarima što se tog tiče. To danas već nekako nije tako kao nekad. Ipak se zna više puno.